Kamping turizam zauzima sve značajnije mjesto u ukupnoj turističkoj ponudi Ulcinja, ali i u ovom segmentu osjeća se pad broja gostiju. Prema zvaničnim podacima, u kampovima i odmaralištima boravi blizu 1000 gostiju, uglavnom stranih. Imamo neku stalnu posjetu, ali i pored te posjete stalne ima nekih oscilacija kada se dešava da na primjer kamp napuste dosta kampera u jednom danu i nakon nekih 4-5 dana se opet on popuni donekle, naravno nisu kapaciteti onaj popunjeni skroz. Predsezona kada je kamping turizam u pitanju bila je mnogo bolja, ali Špic nije ispunio očekivanja. Kamping turizam je u prednosti zato što to je turizam koji traje od aprila do oktobra i nadam se da će moći na sedmom mjestu da bude barem slično sli prošle godine. Kamperi Ulcin stižu iz Njemačke, Austrije, Poljske, Češke, Mađarske, Slovačke, Italije i uvijek se vraćaju. Ovaj mi je već peti put što dolazim ovdje. Dakle, dolazite na odmor ovdje? Mi smo od Holandije. Dolazimo svaki put ovdje, a ja sam rođen u Skopje. Zadovoljna sam mnogo, posebno što djeca imaju dosta prostora za igru. Lokacija je odlična, more je čisto, mirno je i naravno da ćemo doći opet. 20 godina kampujem i već petu godinu zastupno smo baš ovdje u ovom kampu. Ovo je pravi odmor, pogled, plaža, priroda. Provedemo ovdje uvijek barem 4 nedjelje. Prostor nam se dopada što nismo baš ograničeni sa živicom, što imamo, obično smo u prvom redu, imamo pogled na more. Djeca su tu, ne moramo da gledamo gdje su, imaju odmah ovdje pesak, mogu da se kupaju, mogu da nema sloboda jednostavno. Kamper i Ulcin biraju zbog sigurnosti, prirode, ali i povoljnih cijena. U Hrvatskoj, naprimjer, na ovakvom mjestu, ovakav kamping, ne možete naći ispod 80 eura za noć, znači sa autodomom i onaj. Kod nas je ta cijena 28 eura sa boravišnom taksom i osiguranjem. To potvrđuju i kamperi. Bili smo svuda, bili smo u Hrvatskoj, bili smo gore Njemačka, bili smo u Poljskoj. Ovdje je još najjeftinije. Odmor u prirodi, kako kamperi kažu, nikad ne bi mijenjali odmorom u hotelu, pa čak i na elitnijem. Hotel je stres, doručak, ručak, večera, sve je tempirano. Mora da se prati raspored, mora da se vodi računa o oblačenju, a vidite nas ovdje. Turistički poslanici upozoravaju da pravilan razvoj kamping turizma remete divlji kamperi kojih najviše ima prema Adi Bojani, te da je to problem koji se mora riješiti. Za sada, kako tvrde, niko ne reaguje.